Масуд Бырзан Ассойнак. Zahvaljujem, gospodine predsjedavajući. Više od 200.000 studenata i znanstvenika iz takozvanih trećih zemalja koje nisu članice Europske unije svake godine dolazi na usavršavanje u Europsku uniju. U situaciji gospodarske krize Europska unija mora ostati globalno atraktivna za talentirane studente, doktorante i znanstvenike iz trećih zemalja, kojima se mora omogućiti nesmetan dolazak kako bi Europska unija zadržala razvojni kapital. Trenutno svaka država članica Europske unije ima svoje uvjete za izdavanje viza. Ovo izvješće poziva na jedinstvenu praksu, jednake pojednostavljene postupke izdavanja dozvola i viza te dodatne mogućnosti u smislu duljeg ostanka nakon studija, rada u studiji i sl. Istraživanje, inovacije i znanje su komparativne prednosti Europske unije kao zajednice država u odnosu na druge globalne aktere. Moramo podržati ovo izvješće jer je kvalitetno obrazovanje kroz razmjenu ideja i multikulturalni pristup ključni preduvjet gospodarskog uspjeha. Hvala. Köszönöm szépen, most megadom a szót Plenković úrnak. Hvala lijepa, potpredsjedniče. Smatram da je i današnja rasprava pokazala koliko je osjetljivo pitanje migracija, pitanje uopće slike